Braću moja draga, da bi zaokružili ovu našu cjelinu, mi smo danas cijeli dan oko tih grijeha, da Allah oprosti svima nama. Govorili smo na početku da ima dosta razloga koji uzrokuju da ljudi ne praktikuju ono što znaju, pa smo govorili o bitnosti srčanih ibadeta, pa smo govorili o nekoliko srčanih ibadeta, pa smo govorili na kraju kako jačati te srčane ibadete. Ostaje nam za kraj, da bi zaokružili ovu cjelinu, nećemo inšala dužiti, i ja sam koji vi, one su tamo bile šerpe nekakve duboke, koliko god da uzmeš uvijek bude puno. Pa ćemo inšala skratiti ders, ali inšala da zaokružimo ovu cjelinu. Ostalo nam je da govorimo o grijesima. Vidjeli smo mi da dosta nas ne praktikuje ono što zna, govorili smo o razlozima. Imamo problem s druge strane što živimo u vremenu kada ljudi veoma lako padaju u grijehe. Nesvjesni da ti grijesi nose negativne posljedice kako po njih, tako i po društvu u kojem živi. Nekad insan radi grijeh, misli između mene i Allaha, ne. Evo uzmite samo jedan primjer da Allah poslanik kaže kada se dvojica ljudi zavoli. Brat musliman zavoli se sve. Pa dadne je da se dvojica ljudi rastave kaj nikad se nisu rastavili osim zbog grijeha koji jedan od njih dvojice je počinio. Voliš brata, on tebe voli, džesi brata, evo me šta ima gore, dole, odjednom sutra, nešta. Ono isto magnet, ti još spojit dole, gore, nikako ovako. Neko je uletio u opsajd neđe. Dje sudjeno je? Jel otišao? Otišao je, da svira on rekao offside. Pa znači to je jedna dunjalučka šteta. Ti si uradio grijeh, ali jedna od šteta jeste da kidaju se bratske veze. U svakom slučaju, podijelit ćemo ovo večerašnje predavanje u tri kraće teme. Prva tema je zašto ljudi padaju u grijehe, tragovi koji grijesi ostavljaju i na kraju svakako opet moramo ponuditi neko rješenje. Imam osjećaj da nas gore niko ne sluša, nas pratu, ali nema veze, bitno je da nama djeca dol ne skaču, pa ne gore skaču. Prva stvar, zašto, braćo, insan pada u grijehe? Ovo je dobro znati iz razloga zašto, da svako od nas sebe preispitiva. Huzejfe radijallahu ta'ala u hadisu Buharije kaže ashabi su poslanika pitali o dobru, poslaniče kaži mi ovo, kaži mi koje najbolje dijelo, kaži mi ovo, kaži mi ovo. Kaže ja sam ga pitao o zlu, bojeći se da me zlo ne zadesi. Pa kad mi govorimo o razlozima činjenja griha, mi to govorimo iz razloga, ne da nama sad se otvore novi vidici kako ćemo i mi raditi. Ne, da znamo odakle šetan ulazi, jer pazite, ono što sam vam rekao, vjerujte, knjige koje govori kako šetan ulazi insanu. Šeitan je toliko pametan, toliko ima iskustva, on neće insana napadat sa strane gdje insanu ne odgovara. Imate ljudi, on je hladan ko frižider. Nemo svejedno pred njega. Neće njega šeitan tu pozivat da nešto oko žena. On je osnovi njemu to ništa, ne frižider. Ali on je na nečemu drugom, tu njega šeitan bocka. Pa šeitan ulazi insanu na vrata odakle njemu odgovara. Pa je nama bitno znati odakle šeitan ulazi da bi čovjek to mogao sve na vrijeme zaključavati, zakivati i završena stvar. Prva stvar, slijeđenje strasti. Ovo je definitivno historijsko vrijeme da se nikad u životu nije zapamtilo da je čovječanstvo isforsiralo ljudske strasti ko sad. Znači ovo sad što vidite, ovo nije bilo u historiji čovječanstva, nikad. Ja sad evo govorim o Bosni, ja ne znam ovdje, živim u Švedskoj i ne mogu ništa ni pričati. Ako hoćete da mognem pričati, morate mi ostati makar mjesec dana i ovako mora svaku noć švedski sto biti. U Bosni sad ja kad sam bio prije 20 godina u srednjoj školi. Mi u osnovnoj školi još, znači u osmom razredu, još nije insan znao šta je, je li muško ili žensko. To ono, mogo te neko, ako si muško ubijete da si žensko, ako si žensko ubijete da si muško. Jednostavno, toliko su ljudi bili hladni, jednostavno to nisu teme bile isforsirane. Sad dijete, četvrti osnovni, mašetana potkovat na ledu znači da se ne pomakne. Nema teorije. Ponašanje, izgled, ti sad kad vidiš dijete od 10 godina na ulici, kako izgleda, kako se ponaša, to je 35 godina. Djeca muška, to su cigare. To on puše, paša, kod James Bond. Djevojčica 12 godina, to su pokreti, to su šminke, to nju trebaš motikom ostrugat koliko na njoj pudera ima. 12 godina, jaram što će tebi puder buna. Frizure, ona je šarena kod tigrica, nema kakvi na njoj boja nema. Utjegnuto, ona se napuhala, ide kroz Sarajevo, ti bi rekao 35 godina, 12 godina. Puše joj na uši, u nje promaha, znači, ali ona ide, ona misli, napuhali je filmovi, serije, napuhala je ova modificirana hrana, tu mi smo svi isti kokoš, svi sad kokošu koji sad pušu. Kokoš 40 dana naraste, birvaktile 3 godine, kokoš raniš, potrošiš, pošalaša kurza, kokoš stoji vlišna. Sad paša za 15 dana koka vlika. Tako ti djecu našu sad napuhaju. To njemu tamo nagruha hrani, onaj čips gore dole, dijete napuše se, lanko balon. Ono jedno kiselo, sirovo, mlado. Ja, kod sutra, inšala, bude čitat ću vam statistike. Statistike omladine, koliko čine blud u Bosni, djeca u prosjeku u Bosni. A vi, vjerujem, gdje ste gore ili dole, vi znate. U Bosni u prosjeku muška djeca i ženska sa 16 ili 17 godina stupaju u intimne kontakte. Sa 16, to je u prosjeku. A vi znate da uvijek statistike, kako su o negativnim stvarima, uvijek idu dole. Ljudi nikad ne govore istinu. Pa je znači, braćo moja draga, šeitan ulazi insanu s aspekta strasti. S druge strane, neznanje. Danas, iako je insan izmislio nešto što se zove pametni telefon, ljudi nisu nikad bile generalno veće budale od sad na planeti. Imaju pametne telefone, ali to je sva pamet. Ko sad od nas zna ovdje više od 3 broja na pamet, telefonska na pamet? Ja volio da neko zna više od 3 broja. Sve, zapamće će azveti telefon, šta ga ja imam pamet, on je ga veli pametan, ja nisam, nekom pamti, što sam ga kupio i završeno. Sve on pamti, paš. Mamu rođenu ne znaš joj broj telefona, ne daj Bože da te neko izgubiš telefon, mamu ne moraš nazvati. Ženu, nikog. Svoj broj jedva istapaš. Čekaj da vidim koji je na umene broj. I otvori, kaj sad znam. Pa neznanje. Znači, uzmite najosnovnija pitanja vjeri. O namazu, o postu, o hađu, o zekijatu. Allah mi sve više. Ja kad sam sad za Ramazan, vjerujem da velik broj vas zna, bila emisija prediftarska, sat vremena. Kakvi pitanja sam dobivao ljudi, znači da se oko tebe okrene cijela Bosna i Hercegovina, kakvi pitanja ljudi postavi. Ali džaba, ne znam, imao, kaže, i zajtra kad nisam sehur, moram posebno odjeći obući da se mogu sehuriti. Ma otkud, rekao mu, to pitanje, ja rab. Ja mogu sjedam, neko rekne, haj sjedi, heftu dana izmišlja neko najsmiješnije pitanje. Ja to ne bi se mogu sjediti. Ima li posebno odjeća za sehur? Jer on je konto, znaš, sehur, hađ, gore, to su njemu ti termini slični. Ide se na hađ, imaju ihrami, možda imaju ihrami za sehur i on je to polupao. Konaj brat neki kad je bio tek ono prvi put u Bočini, bile me drese, svaš nešto sad pazim, ti dođeš, odnekle te dovede sa sela ko imene ovog i sad odjednom neki termina ti udrobi i rububije, ti ulohije, ti širki, hajzi, nifas, te toga je tebi puna glava. I neki brat napravio neki prekršaj, kaže ja, halo, kaj sad si prekršio sve, i hajz, i nifas, i širki. Sve, kaže, što je bilo na planeti si prekršio. Snimaš li tačno? Sreća, pa ne ide uživo, može se izmislat poslije, alhamdulillah, zlatna kamera, možeš ona izreza šta ne treba, kona je kada je ono, koju poruku poslati, kaj, ma vi to izrežite, hoćemo, veli, ne skiraj se, baš su ga izrezali. Aha, ova ide direktno. Ima paša, što reknem, hvala Bogu, sve smiješ direktno. Neznanje Allah mi svevišnjih, znači neznanje u umetu je. Čitao sam od šeha Huseymina rahmetullahi alejhi, kaže čovjek dođe i klanja kod Kjabi. Kod Kjabi namaz 100.000 namaza. Poljubit Hađer Lesved se samo ljubi u jednom momentu. Ako radiš tavaf. Otiš sad dođe neko i kada idem poljubit Hađer Lesved, to nije ibadet. Velik broj ljudi ne zna, dođe Bosanac, kada idem danas poljubit Hađer Lesved. Hađer Lesved se ne ljubi osim ako si u tavafu. I čovjek sjedi, klanja namaz, koji je vrijedan 100.000 namaza. I sad je njemu prilika kad su svi na etehijatu, šta? Nikog nema kod crnog kamena. On na etehijat, dok oni svi sjedi, on skoči, ode poljubi kamen, prekine namaz od 100.000 namaza, da bi uradio djelo koje nema u islamu. A to je neznanje, to nije kubno neznanje, to je neznanje na desetu. Ali šta, šeitan se sanjka, hajde ti baš i sad poljubi crni kamen, farz, prekinu namaz, farz što je haram, prekinu namaz vrijedan 100.000 namaza, da poljubi crni kamen. Da uradi nešto što ne postoji u islamu, ali zašto? Neznanje. Isto tako, govorili smo danas više puta i govorit ćemo poslije, razlog činjenja grijeha jeste, znači imamo dva velika naša neprijatelja, ljudska duša koja poziva zlu, i poznate ona izreka, ako ti dušu ne uposiš hajrom, duša te tebe zlom. Ti danas sebi, ako ne napraviš i zajtra raspored, i zajtra idem ovdje, na podne ovdje, poslije Kindije sam tu, poslije ovo, ti ako ne napraviš raspored, duša će tebi, de ti upali, na TV, evo utakmica jedna, pa druga, pa trka pasa, pa trka konja, pa krava, pa ovaca, sve živo, ona će tebe uposlije sjedi. Poslije naveče kad, inače ono znate kako naveče se šetane više bude, naveče idemo na Facebook, frendice, do 3 sata, prispavaš sabah i podne, klanjaš ikindiju i to je to. Tako da ako ne uposliš dušu, duša će tebe uposliti. Pa šetan i duša su dva najveća neprijatelja insana. Isto tako, razlog činjenja grijeha jeste loše društvo. Dosta ljudi oda se grijesima zbog društva. Prvi dan, drugi dan sa njima, hajde i čovjek padne u grijeh. Isto tako, nerijetko razlog činjenja grija jeste činjenica da čovjek se ne sjeća smrti. Odnosno, on indirektno kaže svojim postupcima da on očekuje će dugo živjeti. Jer ako nikad ne razmišljaš o smrti, onda samim tim proiziskuje da ti ne sprimaš se za tu smrt. Predavno mi je još vremena, ja ću živjeti ako Bog da i tako dalje. Jedan od velikih razloga činjenja grijeha jeste nekontrolisanje pogleda. Od pogleda, vjerujte, kao što kažu islamski učenjaci, pogled je otrovna šetanova strelica. I od pogleda su počele mnoge afere i mnogi problemi i mnogi grijesi. Inače, u ljudskom tijelu insan ima problem čuvati jezik i čuvati oči. Ko obuzda svoje oči, obuzda svoj jezik, na velikom je hajru. Isto tako, nerijetko se dešava povezano sa prijetnotnim tačkama, razlozi grijeha su besposlice, slobodno vrijeme. Znači imate ljudi, jednostavno, on počne činiti grijeh zato što mu je dosad. Ima mnogo slobodnog vremena i onda ga duša uposli u nečemu što je loše. I zadnja stvar, rekli smo malo prije, nekontrolisanje jezika. Znači, ljudi svojim jezikom, ljudi uništavaju sami sebe, uništavaju svoja djela. Allah mi svevišnji neka kada vidiš ljude koji su toliko hrabri, znaju sve, o svima govori, sve komentarišu, žao ti tih ljudi kako svoja djela dijeli. Elhamdulillah, na sudnjem danu ne može ostati nepravda. Potrošiš sva dobra djela i pomisliš ono, elhamdulillah, sad sam na pozitivnoj nuli. Nisi baš. Koga si dirao jezikom, od njegovih sad grijeha se uzma, tebi se tovari. Znači, apsolutna pravda. Čovjek dođe, šta ja znam, sa toliko dobrih djela, sve jezikom potrošio, ali kaže, još nije izmirio. Ima li u hase tamo loših grijeha? Ima. ponesi na tovar. Kaže Allah poslanik, a nakon toga će ga baciti u vatru. Šta? Jezik. Vidjeli ste danas onaj hadis. Svi organi ustaju i zajutra i svi organi preklinju jezik, kažu ti ako budeš kako treba i mi ćemo biti kako treba. Ti ako ne budeš kako treba, sve belaj. Pa jezik. Nakon toga, nakon što čovjek spozna, ovo su generalno gledajući glavni razlozi činjenja griha, definitivno ima tu još razloga. Nakon toga velik broj ljudi ne razmišlja o posljedicama griha. Veoma lako pada u grijehe ne znajući šta sve u budućnosti nosi grijesi za insana i za društvo u kojem insan živi. Pa grijesi nosi negativne posljedice za pojedinca, za porodicu i za društvo, pa čak i za cijelu planetu. Tako da je veoma bitno da insan zna da svojim postupcima pridonosi ili prosperitetu ili, ne daj Bože, nečemu drugom, kako sebi, tako i društvu. Evo nekoliko negativnih posljedica koje čovjek treba da zna da će ga čekati ako bude od onih koji ustrajava u grijesima. Prva stvar, grijesi, vidjeli ste danas, zato vam kažem, ovo je sve povezano i želim danas da zaokružimo tu temu, ona je sva nekako isprepletena. Grijesi slabi svijest o Allahu. Kad god činiš grijeh, ono šta? Onu svijest koju s tim, onu danas što smo govorili, muraqaba, ona jačina, onaj signal, to slabi. Zamislite da ti neko danas kaže, trebaš otići, nisi nikad, trebaš otići na vašaršiju sjest i početi prositi. Kako bi ti bilo teško prvi dan? Teško, ti ne znaš, stita, ljudi te gledaju, možda neko naiđe ko te zna, teško. Drugi dan već malo lakše, treći dan, četvrti dan, peti dan ti već profesionalac, ti znaš ko torba, ide sanduče, udjelite, Allah te nagradio, gore dole, sve ćeš ti to, dajte pare. Već si se uštosio. E tako i grijeh. Prvi put kad ga radiš, boli. Drugi put, treći put, on sve srce crni, sve slabi konekciju. Tako da grijesi kad ne bi imali drugog negativnog efekta, osim to što slabi tu tvoju vezu sa gospodarom, to je dovoljno belaja insanu. Isto tako, grijesi u insanu ubijaju dva velika svojstva koja su mu puno potrebna. Ubijaju u njemu stid i ljubomor. Vi kad imate insana, nema stida, nema ljubomori, završeno. Nemaš stida. Zato je Božji poslanik šta kaže? Iza lem testehi fesna ma še't. Ne stidiš se, a radi šta hoćeš. Ne znači ovaj hadis, ako se ne stidiš, onda možeš raditi šta hoćeš. Ne. Ako se ne budeš stidio, ti ćeš raditi svašta. Pa imamo, znači, grijesi ubijaju stid i ubijaju ljubomor. I vi vidite, evo, ja opet govorim o našem dole podneblju, ne miješam se kod vas. Pogledajte koliko je danas ubijena ljubomora u Bošnjaka generalno. Da otac svoju čerci zabranjuje da nosi hijab, a ne zabranjuje da svaku noć ide s momkom u diskoteku i da se vrati u 3 sata, gdje je bila, s kim je bila, šta je radila, ništa ne zna. Ali da se hoće pokriti, on joj prijeti i ubiti. Znate, šta znači nedostatak ljubomori? Ne, on nema ljubomori da njemu teško pada što njegova čerka ode s muškarcem. Mislim, ne treba sad... U mešćidu smo, ali muškarac šta hoće od ženi, što ide sa njom, to su 1+1, ali toliko su u njega senzori ljubomori crkli da on to ne primijeti. I gotovo. Pogledajte šta grijesi radi. Ubije u tebi ljubomoru i onda tvoja porodica puca, ti to ne vidiš uopšte. Isto tako, briga i uskogrudnost. Čovjek koji čini grijehe, uvijek je u brigama. I kad imate, evo ja navodim cijeli dan primjer, ali koliko ošte drugih primjera, čovjek ukrao nešto. Čitav život si ti u nekom stezi, saznaće se, neće se saznat, hoće, neće. Gdje ste kad dijete ode nešto u školi, zijani u školi. Samo čeka, će niko nazvati iz škole babu i mamu da on sazna i da će on kod kuće poparu dobiti. I cijelo vrijeme jadnik privrči, s ne mere spava, tu sto prvi na saba, cijelo vrijeme sam čeka kad će iz škole nazvat. Tako u svakom drugom grijehu. Napraviš neki belaj i onda samo čekaš kad će to procurit. Kad će procurit? Kad će te šeitan razotkriti? Pa briga, znači, isto tako u vjerodostojnim argumentima potvrđeno je da grijesi uskraćuju insanu na faku. Nešto ne ide na faka, prvo otkve počinješ, čeka da vidimo vamo malo stanje. Može biti razno razni razloga, ali jedan od razloga jeste i činjenje grijeha. Od posljedica grijeha jeste zaboravljanje znanja. Danas naučiš, sutra ne znaš. Danas naučiš, sutra ne znaš. Grijesi. I znate primjer Šafije, rahmetullahi alejhi, da je samo vidio stopalo i to peto žene vidio i požalio se svom šeju, kaže šakautu ila al-waqi'i su'a hifzi. Požalio sam se svom šeju Waqi'i što mi oslabio hifz Šafija, inače kad je čitao knjigu morao je stavljati jednu ruku na strancu da ovu drugu čita, jer oči mu lete, fata i odmah i ovog vamo reda. Toliko je hifzao, toliko je bio imao jaku memoriju. Vidio u žene petu, kaže, ne pamtim dobro. Niti daj Šafiju dovesti danas ovdje. Šafija za 3 dana zboravio kako se zove. Da mu instalira sam Facebook bilo. Šafija bi rekao, ja sam Ahmed ibn Hanbel. Novi meze, promijenuo sam ime i prezme, identitet, sve, ličnu kartu. Isto tako, dunjalučka šteta od grijeha jeste mržnja ljudi. Da ljudi insana preziru. Ne treba insanu veći musibet. Da živiš jedan život dunjalučki na jednoj planeti, ne možeš otići na Mars, ne možeš otići nigdje. Živiš negdje i ljudi s kojima živiš te mrzi. Kućeš gori belaj. Allah. S druge strane što smo danas govorili, treba li ti veća satisfakcija, treba li nešto bolje insanu, živiš u društvu koji te voli, pošto maš, evo ide hađija, mašala, primjer, uzor, on i njegova supruga i njegova djeca, nikog od njih glava ne boli, uvijek su tu, uvijek su prvi, treba li insanu veći išta i bolji? Porog onoga što to čovjek radi Allah, Đelešan, ali dunjalučka korist. Isto tako, ne treba ti veći, eno ga ide, bježi, sklonjaj se, ko će sa njim sad verati? Ne treba ti Allah veći musibet. Da ljudi bježi od insana. Isto tako, danas smo to više puta govorili, pa nećemo puno detaljisati, grijesi uzrokuju tvrdoću srca i njegovu smrt. Ovo je možda i najbitnija stvar, ali eto, pošto smo danas nju obrađivali, nećemo više detaljisati. Grijesi uzrokuju gubljenje dijela. I o tome smo govorili. Grijesi uzrokuju gubljenje dijela. Pa smo vidjeli da Božji poslanik kaže kad je pitan ko je muflis, muflis je insan koji svojim jezikom potrošio i na drugi način potrošio svoja dijela. Pa grijesi uzrokuju gubljenje dobrih dijela. Isto tako grijesi, ovo je za nas zaista za velik danas dio umeta nepoznanica, ali eto, lijepo je spomenuti da neko nekad sebi postavi u neki svoj plan da to dostigne. Grijesi su razlog gubljenja slasti u ibadetu. Mi u većini slučajeva ibadetimo zato što je obaveza ibadet. I ne ibadetimo da bi osjetili slast. Nas idemo klanjati, moram klanjati, to je to. Pogledajte hadise Božijeg poslanika. Eqimi salate ja Bilal, erihna biha. Bilale pruči ka odmori nas namazom. Ljudi se odmarali ibadetom. Ljudi se odmarali ibadetom. Otkuda može poslanik stajati noćni namaz toliko da mu noge oteknu? Osim da se tu odmara. Da ga to umara, ne bi to radio. Već to ga odmara. Stoji pred svojim gospodarom, plače, razmišlja, dovi. Dok s druge strane, kad je insan pun grijeha, njemu je sve teško. Aj, brate, što je bio dobar onaj iftar. Ovo je jedna veoma bitna stvar. Grijesi rađaju druge grijehe. Grijesi kada ne bi imali druge mahani osim ove, to je dovoljno. veoma je teško, vidjeti čovjek uradi jedan grijeh i tu stao. Osim koga Allah počasti, čovjek uradio grijeh i šta? Teuba, pokajanje, estagfirullah, vrati se. Ali insan uradio jedan grijeh, znajte da će taj grijeh biti stepenca za drugi grijeh. Jedan grijeh uradio i to ćete vidjeti sa ovima što ganjaju višeženstvo i to. Jedan grijeh, drugi grijeh, samo stepence, koja Eiffelova kula, samo gore ide. A nikako da krene nazad. Jedan grijeh zove u drugi, jedan grijeh zove u... Samo se rađaju. Dobro. Treći dio je možda najinteresantniji, iako znači puno su nam bitne i ove stvari koje smo spomenuli, da čovjek zna razloge, da zna negativnosti, da ne misli insan uradio sam neki grijeh negativnosti, narod smo rekli prijašnji su uništavani zbog grijeha. Ovo su većinom grijeh koji sam ja spominjao, grijesi koji se vezuju za pojedinca. Imate učenjaci pišu posebno, ajde kažemo poglavlja, negativnosti koje grijesi nose po jedno društvo. Evo vi uzmite šta grijesi, koliko grijesi stvaraju nesigurnost u jednom društvu. Uzmite kamatu. Uzmite da čovjek plaća, Arapi to zovu rišvu, da plaća mito i korupciju. Ti si u tom društvu više nesiguran. Ideš u školu 6 godina na fakultet, apliciraš, dođe neko ko je 3 puta manje kvalificiran, on dadne 1000 eura, to govorim dole kod nas. I on je prošao. Ti si nesiguran u tom društvu. Pogledajte kako grijesi. Zato uzmite slobodno sebi pravilo. Sve što je Allah zabranio, to nosi negativnosti po društvu i pojedinca. Sve što je naredio, u tome je hajr. Možeš ti to shvatiti u datom momentu ili ne, ali u tome je hajr za društvo i za pojedinca. Pa znači grijesi ostavljaju traga na društvo, a ne samo na pojedinca. Na kraju nekoliko savjeta koji su opet djelimično indirektno spomenuti u ovom dijelu prvom, kako čovjek ojačati srce, ojačati iman i kako ostavljati grijehe. Prva stvar, stideći se svoga gospodara. Ja sam nekad davno navodio te primjere. Zamislite da imate, evo ovdje ili bilo gdje drugo, da imate insana koji ti svaki dan daje, uzmi koliko hoćeš novca, ali evo uzet ću nešto sitno, 100 eura. Svaki, ništa, nakon svaki dan, evo ti 100 eura. Mjesec dana, 3000. Kako bi ti osjećao prema tom čovjeku respekt, poštovanje, nekako, mogu li se kako odužiti tom insanu? Jel tako? To je logično, to je ispravno, razumije čovjek. Čovjek mi svaki dan pomaže. Zar nije logično da mu pokušam ja uzvratiti? Šta je nama naš gospodar sve dao? Kako mi gospodaru vraćamo? Vraćamo u smislu samo kako smo, kakav je naš odnos prema njemu. Gospodaru ne treba, rekao sam danas, kad bi mi bili svi kao najpobožniji insan na planeti, to Allahu dželešanu ništa ne treba. Ali Allah nam dao vid, dao nam sluh, dao nam mir. Pogledajte kako lijepo sjedimo. Rahatluk, nema rata, nema probleme. Sjediš, učiš svoju vjeru. U rahatluku. Kako koristimo blagodati nijamete od Allaha? Kaže Allah dželešanu: "Wama bikum min ni'matin fa min Allah." Nema ni jedne blagodati a da nije od Allaha. Pa da se insan stidi, da se zastidi svog gospodara, da ga gospodar vidi tamo gdje ne treba da bude. Da li se neko od nas stidio da ga roditelji vide tamo gdje ne treba? Pa svakako. Mislite koliko se na insan treba stiditi svoga gospodara koji dao mu je uputu, dao nam je islam i tako dalje. Isto tako, rekli smo malo prije, razlozi, neznanje, najveći razlog kako čovjek ostaviti grijeh jeste znanje, šerijatska naobrazba. Vjerujte, volio bi večeras da ovo zapamtite. Znam mnogo ljudi koji su nekad bili na ovakvim druženjima, pa su otišli u dalalet i zabludu, sigurno. Jedan od glavnih razloga je nepostojanje šerijatskog znanja. Čovjek mora, braću moja draga, ja znam kako je kod vas, živite na zapadu, veliki su pritisci, uopšte ne sumnjam u to. Ali znajte da nam je naša vjera najveći prioritet u životu. Završio sam neke dunjalučke obaveze ovdje. Prva stvar koja treba da mi bude bitna, moja porodca, moja vjera. Šta mi to uzrokuje da jačam svoju vjeru i šta mi uzrokuje da jačam svoju porodcu? Za mene su to najveći prioriteti u svijetu. Ok, idem u firmu, trebam egzistenciju i treba. Nakon toga imam samo dva prioriteta u životu. Imam porodicu i imam svoju vjeru. Pogledajte ljude koji konvertiraju. Allah, ja sam neki dan sjedio s jednim momkom dole, hvala Allahu, i kod nas u Bosni svakim danom sve više ima osoba koje se vraćaju vjeri. Sjedio sam s jednim momkom koji je primio islam, tu je negdje iz okolnih gradova Sarajeva. Vjerujte, nisam mogao da vjerujem koliko čovjek znao islamu. Za kratko vrijeme. Hoću da kažem kako se islam može kratko začest naučiti. Znate, čovjek živi 50-60 godina, rodio se ko Bošnjak, ono, išao malo u Mejtef i ostario najosnovnije stvari ovjerili. Kaže, meni ovaj momak što je primio islam, Allah mi kaže, šejh, ja odim, kaže, druži se sa muslimanima, kaže, Allah, ja njima moram pojašnjavati vjeru. Ja dođem kao nešto, pa ljudi, kaže, to je, on njima još ono nije obzan, pa to je po vašoj vjeri haram. Ma daj, šta ti znaš, bližda zguli čovječ. Ali čovjek naučio vjeru za kratko vrijeme. Da čovjek se potrudi, Allah mi svevišnjeg, 2 godine odvoji vremena, hoću da sistematski učim vjeru. Hoću da sutra znam da kažem, pročitao sam tu knjigu. Dnevno, pola sata za čitanje. Čitanje sistematsko učim, lagano podlačim, učim na pamet, jednostavno s razumijevanjem. U islamu pročitajte 5 dobrih knjiga koji će vam neki daje preporučiti, ti ćeš Allah mi svevišnjeg, niješ imati skoro potrebe da nekog daju nazoveš. Pročitaj 5 knjiga. Znanje. Pa insan treba odvojiti vremena. Učiti, čitati, u granicama opet ljudske mogućnosti. Svakako imaju prioriteti. Pa imamo nešto najbitnije vezano za Allaha dželešanu, vezano za akidet, vezano za vjerovanje. Nakon toga najkrupniji ibadeti. Mi imamo nekad neke braće naše odu neke pod navodnim znacima. Sitnice, a tamo krupna pitanja ljudi ne znaju. Pa početi od nekih najbitnijih stvari. Govorili smo sad, kad smo govorili o stidu Allaha dželešanu, razmišljanje o blagodatima ostavlja traga na insana, da ostavi insan grijehe, da insan razmišlja o nijametima. Vjerujte, neću sad da ja jesam, nisam, ali pokušajte. Da insan sjedni kod kući lagano. Ne treba sjediti sad koji ovoga pola sata, gore, 5 minuta sjedi. Naspi kafu lagano i sjedi i razmisli o nijametima u kojima se ti danas nalaziš. Pogledajte, evo dole uzmite istok. Pogledajte Mijanmar. Pogledajte šta ljudi deveraju, šta ljudi prolazi. Pogledajte nas. Avion, 60 eura, Malme, Tuzla. Stan, supruga, posao, u kući otvoriš frižider, hvala Allahu svega. Auto, zdrav, ja rab. Otkud mi pravo, otkud mi hrabrost da budem nepokoran Allahu dželešanu. Allah mi se, pogledajte onu našu braću u Siriji. Ljudi umiru od gladi, ljudi umiru od žeđi, tako mi Allah. Vidjet ćete, inšallah, sutra u statistikama koliko miliona ljudi na planeti nema pristup pitkoj vodi. Nema vode i pitke nikako. U nas otvori česmu. Teče voda, 100 litara svako od nas ko pojedinac dnevno u propasti. Ode u kanalizaciju. A nekome je to život, ali ti to ne osjetiš. Pa smo u velikim nijametima, u velikim blagodatima. Allah mi svevišnji. Da ne postoji drugi razlog da insan bude pokoran Allah, osim da to bude kao vid zahvale Allah što nas je poživio u ovakvim nijametima. Nešto te trun zavoli, odmah idi, osiguranje ima, idi doktoru, liječi, boli, sve živo imamo. I opet insanu dođeš mu, govoriš mu neke osnovne, brate vidiš li, ode ti porodica, nije dobro, krupne stvari, ja razumijem potrebe, Allah mi svevišnjeg, ja, ako iko pokušaj razumjeti narod gdje živi i kako živi, onda sam to ja. Ali moramo biti otvoreni, samo se istini mora pogledati u oči, tada možemo doći do rezultata. Vi evo ovdje sigurno znate bolje od mene, kako se lako ljudi upuštaju u grijeh kamati. Ljudi, nema grijeha da se zabranjuju islamu ko kamata. Allah Đelešanuhu objavio rat onome ko uzima kamatu. Poslanik alejhi selatu ve selam kaže kamata je 73 poglavlja. Najmanji, najblaži, ko da čovjek spolno opći sa svojom majkom. Dirhem, samo jedan dirhem, samo jedan zlatnik ili srebrenjak, kamate gori od 36 zinaluka. Znači neko sad, ne daj Bože, među nama sjedi poznat da zinaluči. Haloba, Izolov, ne bi mu dal da uđe s nama u džamiju. Čovjek dođe s nama, sjedi, kamate ima, voliki broj ima. Ništa. Ne želim zaista nikog da prozivam, vjerujem da ovdje nema niko. Ali još da kažem, kako insan lako u to padne? Pod kirijom. Šta je problem biti pod kirijom? Bolje 100.000 puta biti pod kirijom i u zadovoljstvu svoga gospodara, nego biti u stanu kojeg si kupio, koji je u ratovanju protiv Allaha Đelešanuhu. Šta će mi? Allah mi se više šta će mi? Šta će mi ako ću ja ratovati protiv svog gospodara? Šta će mi ako mi to gori nego da spolno općim sa svojom majkom? Šta će mi ako to gori nego da činim blud? Pa insan da samo razmišlja o blagodatima. Isto tako, o tome smo govorili, rekao sam, tema je poprilično povezana, raditi na svim onim stvarima koje smo spomenuli danas od onih srčanih ibadeta, pa kako jačati srčani ibadet, spomenuli smo 9 načina. Pa tih 9 načina pokušati negdje napisati, negdje na tabelu u kući. Pa svaki dan nešto da upraktikujemo do toga. Jačanje srčanih ibadeta, jačanje takvaluka, jačanje ihlas, jačanje neprestanog Allahovog nadzora nad robovima. Ako to jačamo, jačamo svijest da nas Allah vidi, ojačamo bogobojaznost, svjesnost. Allahu poslanik kaže: "Ittaqillaha haythuma kunt." Boj se Allah gdje god da si. Pa jačanje, znači ti srčani ibadeta definitivno biva razlogom čovjek ostavi grijehe. I za kraj, braćo moja draga, nerijetko o tome ne razmišljamo. Ostaviti grijehe zbog negativnosti koji grijesi ostavljaju na nas kao na našu reputaciju, na naš ugled. Ja sam to nekad davno neđe spominjao, kad insan bude prepoznatljiv po nekom grijehu. Kako je njegovim roditeljima? Zamisli da tvoja mama i tvoj babo ne mogu izići u grad jer se u gradu o njihovom sinu priča ili čerci nešto loše. Pogledajte, negativnosti te da ti svom babi po stari dani i majci uskratiš da iziđe u čaršiju zbog tebe, zbog tvog nekog grijeha kojeg činiš. Pa insan da ostavi grijehe zbog toga, ne želim da dovodim u neugodnu situaciju svoju djecu. Sutra djeca dođu u školu, tvoje babo onaj, jaj. Kako je to našem djetetu? Našoj supruzi mora otići negdje na druženje sa sestrama. Da Allah oprosti. Završena stvar. Kakva druga, ne ide se nikome niđe iz kuće. Ko, razumiješ, samo zabarikadira i sjedi u kući. Babo, mama, stidi ih izići na ulicu. Ljudi iz tvoje familije stidi ih kazati da su istog prezmena ko ti. Šatrovački izgovaraju, sam da se ne zna ko su i šta su. Pa da insan ostavi te loše navike zbog dunjalučkih koristi koje proizilaze iz toga. Da ne stidi svoga, da ne čini da se njegova mama i babo stidi, da se ljudi iz njegove familije ne stidi. Je li ljepše kad neko iz tvoje familije kaže, znaš šta je, neki dan sam sjedio čovjekom, spominjete, mašala, ili da ti kaže, znaš šta je, spominju o tebi svašta. Drugačiji je zbog toga. U svakom slučaju, braćo moja draga, koliko smo uspjeli zapamtiti, koliko smo uspjeli zapisati. Ja sam volio, inače moj vam je savjet, uvedite sebi u praksu. Svi ljudi koji dolaze, daje, provode kod kući vremena i vremena da pripremi predavanja koja će vama izlagati. Pokušajte donositi sveske sa sobom. Imate svoju svesku koju nosite uvijek na seminare. I osnovne stvari, podnaslove, ajet ili hadis, bilo šta zapišite, nakon 15 dana, 20 dana, mjesec dana, sjedite, malo to pročitajte, Allah mi svevišnjeg, vidjet ćete koliko će vam to koristiti. Ja sam danas, eto, zacrtao da ovu temu pokušamo malo detaljno obrađivati, dijela srca, razločinja grijeha, grijesi i sve ono što se vezuje. Zato vjerujte, na terenu mi daje smo iskušani da nam se mnogo ljudi javljaju, mnogi problemi, vjerujte, neću pretjerati ako reknem 90% problema nastaje sve ko plod činjenja grijeha. Tako da, zato sam smatrao da je ova tema toliko bitna da i danas kroz tri ova dersa obraćujemo. Molim Allah da nas učesti na putu istine. Molim ga subhanahu wa ta'ala da nam omili iman i činjenje dobrih dijela. Molim ga subhanahu wa ta'ala da nam omrzne grijehe. I na kraju subhanaka Allahumma wa bihamdike. Ešhedu en la ilaha illa ente estagfiruke ve etûbu ilejk.